Ja sam zaista imao veliku sreću da rastem u jednom gradu koji je u to vreme imao zaista širok dijapazon kako kulturnih događaja, tako i ljudi koji su se bavili kulturom. Zaječar, bez obzira što je mali grad, tih 2000-ih godina imao je zaista veliki broj entuzijasta koji su prosto živeli za umetnost. Jedna od takvih je svakako bila gospođa Nada Malenović, koja je bila čuveni dirigent i profesor solfeđa u našoj muzičkoj školi, i ona je, pored toga što je dirigovala ženskim horom Felix Romulijana, sa kojim je zaista velike uspehe postigla širom Evrope, ona je početkom tih 2000-ih godina došla na ideju da osnovi dečiji hor. Taj dečiji hor zvao se Pikoli, ja sam imao priliku da ga slušam i volim da uvek ispričam tu anegdotu da kada sam prvi put čuo taj hor na jednom njihovom koncertu, bio sam sa mamom i pitao sam je zašto sam ja ovde, zašto nisam gore sa njima, i tako je nekako počela moja zaista velika ljubav prema muzici. U tom horu sam pevao skoro 10 godina i to je prosto jedan od najlepših, svakako, jedno od najlepših muzičkih iskustava, i prosto taj sam početak je bio dosta uticajan, zapravo presudan za dalji moj put. U muzičkoj školi sam bio na klavirskom i teoretskom odseku, i to u klasi profesorke Spomenke Špirić, koja je to nekako isto uvek umela da prepozna moju veliku želju da se bavim muzikom i uvek me je podržavala. Druga institucija, svakako ne manje važna, jeste Niška crkveno-pevačka družina Branko, jedna zaista institucija koja postoji već 133 godine, znači jedna od najstarijih muzičkih institucija u Srbiji. Tamo sam i u dečijama i u mešovitom horu se susreo sa divnim ljudima, prvenstveno sa dirigentom Sarom Cincarević i dirigentom Jovanom Mikić, a tako i sa svim pevačima. Imao priliku da po prvi put stanem pred ansambl, imao priliku da po prvi put takvi ansambli izvedu moje kompozicije, i to je zaista prosto i u tom trenutku, evo i sada kad pričam o tome, shvatam koliko su ti ljudi prosto ljubavi pružili meni i koliko je ta ljubav bila presudna. Prijemni ispit na našoj katedri traje 4 dana i sastoji se od 4 predmeta. Prvog dana je bio taj glavni deo ispita gde se polaže dirigovanje, a potom je sutradan smo polagali solfeđo, muzičke oblike i harmoniju, i na kraju klavir. Prijemni se sastoji u tome da vi dovedete svoj horski ansambl, i onda sam ja doveo, da kažem, ansambl koji je bio sastavljen pevača hora Branko i hora muzičke škole iz Niša, i onda smo zajedno izveli 12 rukovet, i to je jedan od, da kažem, najbitnijih delova prijemnog. Takođe, tu je bilo i dosta klavirske korepeticije, čitanja s lista, poznavanje muzičke literature, tako da je sve to potrebno pripremiti, ali ono što je moj glavni utisak tog prijemnog jeste da je to zaista jedna moja uspomena koja nimalo nije negativna. Naša katedra ima divne profesore koji su tog dana tu došli da prosto u kandidatima prepoznaju buduće dirigente, i zaista su kako ispitivač, tako i sama komisija uvek blagonakloni prema kandidatima, uvek je odlična atmosfera, tako da svi koji žele da probaju da upiše Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu, zaista mogu da kažem da je prijemni ispit za mene, koliko god to čudno zvučalo, jedna opet lepa uspomena. Ja sam od oktobra student Fakulteta muzičke umetnosti, i to u klasi maestra Bojana Suđića, što mi zaista predstavlja veliku čast da imam priliku da radim sa takvim umetnikom i sa takvim stručnjakom kada je u pitanju oblast koju na fakultetu izučavam, a to je dirigovanje. Zahvaljujući njemu imao sam priliku da sarađujem sa orkestrom, Simfonijskim orkestrom RTS-a, i da dirigujem na koncertu koji se zove Čudesan svet muzike. To je koncert koji je, evo, već mislim 2. ili 3. godinu muzička produkcija organizuje za svoju najmlađu publiku, tako da sam ja imao priliku da na Kolarcu zapravo dirigujem 2 koncerta, zajedno sa još nekoliko svojih kolega iz klase, i to je svakako za sad možda moje najdragocenije muzičko iskustvo. Nastava dirigovanja je malo drugačija u odnosu na druge, recimo, instrumente. Mi, nažalost, nemamo priliku da učimo na ansamblu, već naš čas izgleda tako što dirigujemo klavirskom korepetitoru, tako da je ovo bio, da kažem, prvi susret sa tako velikim orkestrom i po prvi put sve ono što smo radili na času je zapravo kroz tu muziku nekako oživelo. Moram da kažem da su zaista muzičari iz RTS-ovog orkestra bili jako raspoloženi za sve nas mlade dirigente i prihvatili nas ovako jako lepo. Verujem da je tu bilo sigurno nekih, da kažem, početničkih grešaka na koje oni nisu reagovali i na tome im zaista veoma hvala. Kompozicija Se si premudro stvorio Bože je kompozicija koju sam napisao sa 14 godina i predstavlja prvu kompoziciju koju sam pisao za hor. Kompozicija je pisana na tekst iz prve zbirke pesama moje majke, zbirke Košulje od snova. Zanimljivo je da ta pesma Se si premudro stvorio Bože je moja svojevršna vršnjakinja, zato što je isto pisana 2001. kad sam ja rođen. Tako da, eto, zaista mnogo divnih ljudi je učestvovalo u izvođenju te kompozicije i zahvaljujući njima ta kompozicija je zaista obišla mnoge države i meni je najdraže kada izvođači vole da izvode moju muziku. Mislim da je to presudno. Kompozicija Svetosimeonovski diptih je jedna vrsta porudžbine od Niške crkveno-pevačke družine Branko i pisana je s povodom, i to jako bitnim i lepim povodom. U pitanju je veliki jubilej obeležavanja 850 godina od podizanja prvih nemanjičkih zadužbina, to je manastir Svetog Nikole i manastir Presvete Bogorodice u Kuršumliji. Ja sam dobio zadatak negde krajem juna prošle godine da se tokom letnjih meseci pozabavim pisanjem jedne takve kompozicije i dugo sam razmišljao šta bi to bilo najbolje i najprikladnije za jedan takav jubilej. Boravio sam negde oko nedelju dana u Studenici i baš tamo, verujem, sa blagoslovom Svetog Simeona je nastala kompozicija Svetosimeonovski diptih. U pitanju je vokalno-instrumentalni diptih za gudački orkestar, mešoviti hor, vokalne soliste, klavir i udaraljke, a po uzoru na našeg kompozitora Rajka Maksimovića, eto, osmelio sam se da u jednu takvu kompoziciju ubacim i glumca koji govori odlomke iz Službe Svetog Simeona koje je napisao naš čuveni srednjovekovni književnik Teodosije. tom kompozicijom želeo sam zapravo muzički da ilustrujem ono zbog čega je Loza Nemanjića bitna za kako našu državu i državnost, tako i za našu crkvu i našu kulturu. Dakle, taj susret onog što je vizantijsko i onog što je naše nacionalno srpsko, to je ono što zapravo karakteriše tu kompoziciju. Ta kompozicija je izvedena do sada 2 put. Prvi put je izvedena na samoj svečanoj akademiji povodom jubileja u porti Manastira Svetog Nikole u Kuršumliji pred velikim zaista brojem kako publike, tako zapravo prvenstveno i crkvenih velikodostojnika koji su tom prilikom došli u Kuršumliju. Tada je to delo izvela Niška crkveno-pevačka družina Branko, kao i kamerni gudački ansambl Branko koji je tom prilikom okupljen. A drugo izvođenje je bilo u Domu vojske u Nišu, sada 27. januara na Svetosavskoj akademiji, s tim što nam se ovog puta, pored Niške crkveno-pevačke družine Branko i kamernog orkestra Branko, pridružio i orkestar Impresija, Niški orkestar, koji nam je to pomogao da to zazvuči još jednim ovako, da kažem, širim zvukom. Tako da to su za sad izvođenja Svetosimeonovskog diptiha, nadam se da će ih biti još. Eto, lepo je bilo, mislim, moja velika čast za mene je bilo to što sam upravo ja dirigovao oba izvođenja, a to je zaista velika radost za svakog kompozitora da diriguje svoje delo. Po blagoslovu oca Predraga Timotijevića, koji je starešina hrama Svetog Vasilija Ostrškog na Brežaninskoj kosi, od oktobra prošle godine nalazim se na tom mestu dirigenta dečijeg hora pri tom hramu. Pri tom hramu funkcioniše ukupno 3 hora, jedan je mešoviti koji vodi moja koleginica Katerina Božić, zatim imamo omladinski srednji hor koji takođe vodi moja koleginica Jelena Timotijević i eto, ja imam tu veliku radost da radim sa najmlađim horom. Zaista to je za mene velika radost, ali još veća odgovornost, zato što je to uzrast dece, je zaista, to su deca od neke 4. pa do 10. godine. I svestan sam da će to njihovo iskustvo pevanja u crkvenom horu zapravo mnogo uticati na to kakav će jednog dana ti ljudi stav imati i prema religiji, i prema hrišćanstvu zapravo, prema duhovnoj muzici i kakav će njihov odnos biti sa Bogom. Tako da gledam da to vreme koje provodimo zajedno prvenstveno bude jedna vrsta veronauke koju radimo kroz muziku. Da zapravo lepotom muzike kao umetnosti pričamo o tim divnim temama koji su sastavni deo naše vere, da se zajedno Bogu upravo kroz tu muziku molimo i zaista, to je moja, ja to volim da kažem, to je moja jednonedeljna doza divne energije koju ta deca vama šalju. Ono što često zaboravimo kada je u pitanju uticaj duhovne muzike na umetnika, čoveka i naciju, jeste to da je zapravo duhovna muzika, bar u pitanju kada je reč o srpskoj muzici, a uopšte i o sveobuhvatnoj svetskoj klasičnoj muzici, zapravo duhovna muzika jeste koren svega i jeste, da kažem, muzički žanr, ako to tako malo neslovno mogu da nazovem, koji je uticao na sve ostale žanrove. Pa tako i na mom nekom ličnom primeru duhovna muzika zaista jeste nešto što, čini mi se, utiče i na ona dela koja stvaram, a koja izlaze iz tog prostora duhovne muzike. Ja se prosto nikad ne mogu da opišem svoj stvaralački proces zato što ga vrlo brzo zaboravim. I često kad gledam neke svoje kompozicije pitam se odakle ovo ovde i kako sam uopšte došao na tu ideju. Zato jesam zastupnik te možda srednjovekovne, ali po mom mišljenju uvek vitalne teorije da zaista je kompozitor neko ko prosto ima dar da čuje nešto što mu je Bog poslao i da ima zadatak da to zapiše.